Božji blagoslov svima, dobrodošli na kanal Vojnik sreće, u znak podrške pretplatite se na kanal. Vicka je hodočasnicima dala sljedeći životni savjet, koji mnogi smatraju klasičnim otkrićem kako Gospa Međugorska želi da molimo na pravi način. Vicka nam govori, Gospa je to jasno rekla, nije došla reći nove stvari u odnosu na ono što piše u Evanđelju i Bibliji, nego nas je došla probuditi jer smo predaleko od svega toga. Ne očekujte jednu veliku stvar, već mnoge male stvari učinjene s puno ljubavlju i s puno poniznošći. Počinjemo od malih stvari. Bitno je da se počne malo moliti, ali ono što se moli, mora se moliti srcem i sa ljubavlju. Svaki dan smo spremni tražiti, ali malo dati. Umjesto toga, trebali bismo biti sretni kad smo spremni nešto dati. Kad smo spremni nešto dati, onda su i milosti na prvom mjestu. Ne smijemo stavljati ispred onoga što ja želim, nego ono što želi Gospodin. Moramo se staviti u perspektivu da budemo na raspolaganju Bogu i reći, Gospodine, ti znaš želje moga srca, ja ti prinosim svoje patnje, a ti čini što želiš. Važno je vršiti volju Gospodnju. Danas je problem u obiteljima i u crkvi taj što nedostaje molitve, a bez molitve nema ni ljubavi. Danas nedostaje povjerenje u Boga i zato smo se udaljili od Boga. Danas u obiteljima i župama više ne razgovaramo jedni s drugima, a to je polje na kojima dominira Satana. Gospa nam pak poručuje da bez molitve ne možemo dalje. U vašim obiteljima kao da postoji vaza sa cvijećem za zalijevanje. Stavite li svaki dan malo vode u ovu vazu, primijećate da cvijet raste i postaje lijep. Ista stvar vrijedi i za naše srce. Ako stavimo dvije ili tri molitve učinjene srcem, onda vidimo da naša ljubav sve više i više raste. Ali pak, ako ne zalijemo cvijet, shvaćamo da nakon nekog vremena cvijet vene i umire. Isto se događa kada moramo početi moliti, ali nađemo tisuću izgovora da to ne učinimo. Danas sam umoran, sutra ću moliti. Onda dođe sutra i molitvu odgađamo za preko sutra. Čineći to, svaki dan se odvraćamo od molitve i naša srca odlaze potpuno drugamo. Gospa nam govori da kao što cvijet ne može živjeti bez vode, tako ni mi ne možemo živjeti bez Božje milosti. Molitva učinjena srcem ne može se proučavati, može se samo živjeti, korak naprijed iz dana u dan.